Hvala ti, Bože moje. Zazivamo Tog Svetog Duha u naš sigurnosni prostor, u naš apsurdistan, u naš svijet gluhoće i nagluhosti. Molimo za proboj, za proboj Tvoje riječi. U, u našem duhu, u našem srcu. Molimo za proboj Tvoje riječi, posebno u ovim danima, Bože. Dole vlada, dole vlada, koji ste vi se ljoberi, majke mi moje? ovaj umjesto da dođemo tu i vičemo dole poglavarstva dole vlasti dole vrhovništva do, dole zli duhovi dole utvrde ljudi tu šute onda odu van i viču dole vlada baš to je tako jadno pa te, kad to vidimo od strane kršćana ne bi želi imati posla s njima u životu uopće to su ljudi koji uopće ne vjeruju u nevidljivi svijet nego u stvari vjeruju samo ono što vide a boga štuju vani usnama Potreba nam je proboj jer nam je slon prdno u uhu ovim danima. Ništa ljudi ne čuju. Opće ne čuju Božju riječ. Opće ne čuju ono što Bog govori. A Bog najuzbiljnije govori. I životi mnogih su danas već osušeni plodom. I totalno. Kad biš ovako uzeo crkvu i malo je zatreso, to bi masa ljudi će past. Koja je već trula iznutra. Koja živi u totalnom kompromisu sa ovim svijetom. Koja nema pojma više šta je Božji poziv u životu. Ovo će biti riječ, ovo u stvari nije opće propovjed. Ja sam imao neko, u stvari nije učenje, ja sam pripremio neko naučavanje, ali stvarno mi je ovo presjeklo, jer kad vidim šta se događa, ono, spremni smo stati na neki trg i aplaudirati nekom klokanu tamo koji lupeta gluposti, veze nema s vezom, uopće ne zna šta priča, nema osnovnu školu završenu, ljudima aplaudiraju. Dođe tu i kad treba Isusu aplaudirat, bleje u plafon, ne zna šta bi sa sobom. Mene to ubija ovdje, iskreno vam kažem. Mene to ubija. Ali dobro, nema veze. Bitno da nekog drugog ne ubija. Znači, šta je moja molitva? Moja molitva da ako ne sve, onda barem dio onog o čemu ću danas govoriti ostane u vama za uvijek. Do kraja života. Barem dio. I kad to kažem, nisam skroman, vjerujte mi. Nego sam realan. Realan sam. Ovo je vrijeme ili velikog buđenja, razumijete to, ili velikog otpada. Ako se ne otvorite duhu svetom, ljudi, najzbiljnijima kažem, s Bogom. Gotovo je. Sto posto. Ovo više nisu vremena u kojima ti možeš živjeti s jednom nogom u svijetu, a s drugom nogom u kralju. To, to je, mislim, nikad nisi mogao. Ali nekad su vremena bila tako da, ajde, čovjek se nekako šlepao, ba danas toga više nema. Danas ili jesi ili nisi. Ili ćeš stajati pred prijestljem ili te više neće biti tamo ja ovo govorim najozbiljnije znači žive žrtve to je, to je naša tema e, rimljanima dvanaestjedan i 2. E, pročitat ću ove stihove kaže ovako potičem vas znači ne, ne, ne naređujem ne namećem ti ne stiš potičem vas ok braćom milosrđem božjim da prenesete svoje živote kao žrtvu živu, živu svetu i ugodnu bogu jer je to jedino pravo štovanje. Onda dalje na kaže, prestanite imitirati ideale i stavove kulture koja vas okružuje i odvlači od Boga. Umjesto toga neka vas duh sveti preobražava iznutra i neka potpuno promijeni vaš način razmišljanja, to će vas osposobiti za raspoznavanje Božje volje dok živite prekrasan, ugodan i savršen život u njegovim očima. Ok, prije svega da budemo na čisto. Žrtva je ono što te košta. Amen. Ono što te ne košta, pa to nije žrtva. Imamo u, u primjeru u ljetopisima, prva ljetopis 21, čitamo kako je Ornan htio Davidu pokloniti mjesto za žrtvenik. Čak i samu žrtvu. Volove, drva i pšenicu. Evo ti sve besplatno. Pa to da je da se desilo tu, pa ljudi bi slavili Boga. Haleluja, ne moram ništa platiti, to je najvažnije šta ne, da ne moraš ništa platiti. A šta je David odgovorio? Pa nema šanse. Pa kako mogu prinositi poklonjene žrtve? Kako mogu žrtvovati ono što me ne košta? Nema šanse. Jer to nije žrtva. Jer to nije žrtva. Pazite ovo, u starom zavjetu vatra se uvijek spuštala, na žrtvu. Znači e, ništa drugo, ništa drugo nije moglo privući vatru s neba osim žrtve. Još jednom ću ovo ponoviti, u Starom zavjetu se vatra spuštala sa neba na žrtvu, u novom zavjetu žrtva je plod vatre koja gori u našim srcima ovdje unutra te razlike između starog i novog zavjeta u starom Zavetu žrtva se spu... vatra se spuštala sa neba na žrtvu u novom Zavetu žrtva je plod vatre koja ovdje gori koja ovdje gori šta to znači u prijevodu to znači da je žrtva čin žarke i strastvene ljubavi da je, da je žrtva prinos onog srca koje je zapaljeno za boga sve što dajemo dajemo iz ljubavi ne dajemo ništa što moramo Ajmo raskrinkati religiju. Prvo, žrtva nije cijena koju plaćamo kako bi se opravdali pred Bogom. Ta cijena je već plaćena na križu. To Isus plati prije 2000 godina. Također svojim žrtvama, našim žrtvama, ne nastojimo kupiti od Boga njegovu milost i blagoslov. Evo ti Bože žrtva, a ti nama za uzvrat daj blagoslov. Pa, mi ne trgujemo s Bogom. Amen. Pa sjetite se da je Isus, Istjerao iz hrama sve trgovce i prodavače, im je stolove, optuživši ih da su od Božjeg doma, od doma molitve napravili šta? Razbojničku, razbojničku špilju. Kako neko od crkve može stvoriti razbojničku špilju? Kad počne, misli da može trgovati s Bogom. Ja ću kupiti Boga. Evo ti žrtva, daj mi za ozor blagoslov. Znate ko trguje s Bogom? Vjerske bande i vjerski kriminalci, a takvi danas ima koliko hoćete. Vjerske bande, Hošea, jedan prijevod kaže da su to vjerske bande, vjerske skupine, vjerske bande koje pokušavaju kupiti Boga. To ne postoji. Duhovni kriminalci, mi ne trgujemo s Bogom, za nas je žrtva ono što dajemo od srca. Zato što ga ljubimo, zato što ga volimo. Ma ne da dajemo samo nešto, dajemo sve. Na primjer, kaže Bog Otac je toliko ljubio ovaj svijet da je dao svog jedinorođenog sina, Ivan 3.16. Ma Bog Otac je u stvari žrtvovao svog sina. Ali kad ti nešto daješ iz ljubavi, onda ti to ne nazivaš žrtvom. Jel' tako? Nego daješ iz ushićenja, iz, iz, iz zahvalnosti, iz oduševljenja, daješ iz suosjećanja, ne daješ zato što moraš. I ne nabacuješ to na nos nekom, ja sam dao, ja sam dao, ja sam dao, ja sam dao, on i tako dalje. Prava ljubav nikad ne pita za cijenu. Jeste znali to? I to vam je u stvari i značenje hebrejske riječi Hava već smo sto put rekli, šta možeš reći kad ti tu uđe, tu izađe. Riječ ljubav znači ja dajem. Razumite značenje te riječi? Ja dajem, to ti je ljubav. Znači nemoj više reći ljubav, reci ja dajem. To znači ljubav. Ja dajem. Ljubav uvijek daje, jer ruža miriše. Jeste ikad kad vidjeli ružu koja se trudi mirisat? Trudi se nešto mirisat, pokušava mirisati. jeste vidjeli kad to? Pa to nikad niste vidjeli, nećete nikad ni ne vidjeti. Zašto? zato što ruža prirodno miriše za nju je normalno da ona miriše za ljubav je normalno da daje jer ljubav je davanje ljubav daje i ne pita za cijenu ne trudi se ne oholi se ne bahati se ne traži svoje nije nepravedna ne raduje se nepravdi raduje se istini ljubav ostaje zauvijek hola marabasa to će iščeznuti jezici će iščeznuti proroštvo bog ti go to će umuknuti a ljubav ostaje zauvijek i prvo tražite ono što ostaje zauvijek, a onda tražite ostale stvari. Jer ljubav ostaje zauvijek. Sve što si u ljubavi napravio, to se zapisalo u vječnosti, prijatelju moj, ovo ostalo neopćene ne postu u bilješkama. Znaš ti kad sam ja, di si, šta si, di, šta, ko? Nema toga, ništa nije zapisano. Zapisano je ono što zauvijek, što ima vječnu vrijednost i trajnost, a to je ljubav. Mi smo pocijenili ljubav, pa ne možemo ljubiti u crkvi, nego šta se može? nego ljubav. Pa ti uopće ne znaš šta je ljubav. Kad te Bog zapakne ljubavlju, ti si gotov. Čovječe. Gotov. Vratimo se na Rimljane 12. Potiče mas. Pasto, potiče vas. Milosrđem Božim. Šta vam ovo govori? Već prvi stih. Da je milost poticaj. Nadahnuće. Pa to nije zapovjed prisile. Prinesite svoj život kao žrtve. Ojmo! Nego je to poticaj milosti. To je, znači ja vas potičem, ljudi, ja, ja kad to kažem, ja sam dahnuo vas. Potičem, prinesite ono, to je zamah oduševljenja gdje ti kažeš, ej Bože, dajem ti sve. Jednog dana će ljudi doći i reći, dajem ti sve, sad mi daješ sve. S kog Marsa si ti pao? Ovo ti je jedina prilika da Bogu daš sve. Tu priliku više nikad nećeš imati jer imaš samo jedan život na zemlji. Znači ili ćeš mu sad dat sve ili mu nikad nisi dao ništa. Da vam kažem, 99% onog što date Bogu u njegovim očima je ništa. Jer naš Bog, i to ako čitate, studirate pismo, on je ili sve ili ništa. I meni je drago da je to tako. Dođi kod svoje žene i reci volim te 99%. Pa ćeš vidjeti koji odgovor ćeš dobiti. Koliko me voliš 99%? Pa ja tebe isto volim 73%. I onda će ti se dignu nos, to obično te pišanje od muževa, obično uvijek tako reagiraju. Nešto kažu, onda kada im žena odgovori, onda po, pobudale, izgube se. Jer nisu navikle slučajno da ih žena ne voli 100%, jer ih je mama volila 100%, pa nije, nisam ti ja mama, ja sam ti žena. Jer voliš li svoju ženu 100%, 105%, 300%, Bog hoće 100%. I to nek, nek svima bude jasno, mislim. I onda kaže, Prinesite svoje živote kao žrtvu, živu, svetu i ugodnu Bogu, jer je to, to, jer je to jedino pravo štovanje, jer je to jedino pravo štovanje, to znači u prijevodu da je sve drugo naša predstava. Još jedanput prinesite svoje živote kao žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu, jer je to jedino pravo štovanje. Što znači u prijevodu da je sve ostalo naša pre predstava. Koja nije ni živa, ni sveta, ni Bogu ugodna. Ali je predstava. Ali je predstava. Pogledajte naša bogoslužja. Evo, na primjer. Iskreno, što to su bogoslužja. Što to, recimo, ovaj koncept, što to je bogoslužje vašim očima razmislite o tome sve smo podložili sebi svojim interesima svojim potrebama svojim ambicijama i svojoj vlastitoj promociji i puni smo taštine čoveče. neki su došli ovdje znate zašto su neki došli danas ujutro da vide šta ima novog pa da sam, čovječe, mislim, ja sad govorim, sad slikovi, pa ja bi te žlepno da odletiš van 500 km, odavde više nikad ne dođe. Šta zato si došao tu, vi šta ima novo. Ko kakvu frizuru ima ili ko ima koje cipele, pa poslije van i sve što si vidio je boju njenih cipela. Pa šta je s tobom? Neki su došli ovdje da olakšaju sebe, Šta ne? onda iskipaju se, imaju im tu naviku, dođu tu, nađu nekog, zajašu ga i onda is, isprazne svo svoje smeće da im bude lakše. Pa, če, pa šta, ti, na šta ti ja ličim na kantu za smeće? Ili bilo ko ovdje, ili bilo ko drugi. Razumijete, misli, ljudi iz, iz razno raznih kralja, ko je uopće danas došao ovdje štovati Boga, a ne skakat nekom po glavi ili šta ja znam... Zabavit, baterije, došli smo se zabaviti, napuniti baterije, promovirati, neki su svo, došli promovirati svoj dar, svoju službu, pa smo si za tu svrhu podijelili i uloge, što ne? Ja sam apostol, uu, pazi kako je on važan, on je apostol. Lebdi na metar iznad zemlje. E, ja imam e, mantil nad ovom regionom, koji mantil, ti imaš bijelu košulju čovječi, to ono što je zatvoreno od isti. Koji mantil, koji tebi dao taj mantil? Sve neke gospodari, sve neki grofovi, pa di su sluge koji peru noge svetima? Gdje su sluge Božje? Pa mislim, onda proroci. Pa šta ti prorokuje? Vi čujete šta se danas prorokuje. Gdje su ta autentična proroštva? Sve neki shifting u zraku. Pa daj spusti malo to iz tog zraka na zemlju. Sve nešto u zraku. Z šta? Šta je to? I onda se govori ljudima im se uši da ljudi čuju ono što žele čuti samo da bi se osjećali ugodno u crkvi. Ti si orao, ti si oblak, ma ti si ej. B b evo tu mi je da kažem, govno od zeca, kakav orao i gluposti i, i, šta ja znam sve ne. Znači pumpa se ego, to je cilj, pumpa se ego, pa dođe na konferenciju, ja sam bio pristav na konferenciji, gledam čovjeka, neću reći ko je, koji govori timu slavljenja, pumpaj, pumpaj atmosferu. Pa meni, ja sam bio na rubu da izađem van. Šta da pumpam, koju atmosferu, Koji ego, šta je s tobom će, pa nismo tu došli pumpati atmosferu došli smo štovat boga ali znate zašto se pumpa atmosfera samo da bi se ljudi osjećali ugodno da bi došli ovdje ponovo pa šta, će, šta ćeš tu ako si mrtav možeš ići bilo di uopće ne trebaš nigdje čovječe I, i, i onda, a onda tek kad dođu svjetlosni efekti pa izađu svirači i pjevači ta -na -na, sa svojom pjesmom pa onda žele zadivit ljude i ne daj bože da se pojavi neko ko bolje pjeva i svira od njih u da vidiš onda zavisti i, i, i i, to šta, I šta to su bogoslužja? Pa mi služimo sami sebi, to nisu bogoslužje, to su sapunice, nakarade, splačine, šta god hoćete, kako ćete to nazvati. To veze sa štovanjem nema, pa zbog čega mi ne vidimo danas autentično ozdravljenja? I tu me nešto malo, o, oh, sad me više malo ne boli, ba koje su to gluposti? Šta te boli? Da te zvekne neko, ne bi te ništa bolilo. Di su tu mrtvi koji ustaju? Di su tu slijepi koji vide? Di su tu gluhi koji čuju? Di su tu hromi koji hode, di su tu metastazirani koji se čiste, ne vidiš autentična ni čudesa, ni obraćenja, ni ništa, zato što se Bog ne štuje. Vrlo jednostavno. Iskreno ne osuđujem nikoga, ali ljudi uopće nisu svjesni koliko smo se mi udaljili od onog na što je nas Bog pozvao. I stvorili neku svoju kršćansku subkulturu i stvorili si svoj konforni prostor u kojem mi uživamo, u kojem se Bog ne štuje, nego mi ispunjavamo i zadovoljavamo svoje potrebe. Pa tu su sve te pjesme, ono, kad se ono, pa sa, sa efektima, pa, a, pa ljudi sve nešto, pa, pa di je to, a šta da nema te muzike? Ko bi kleknuo i osto klečat po 3-4 sata u štovanju pred Bogom? Ljudi, Nemoj, jer nemaju je feeling. Moraš mi dati feeling. Pa ja se sjećam kad sam ja trenirao, kad smo mi trenirali. Ja sam mladima jer sam vodio i trening je bio trener i svašta nešto. Pa su rekao, izvadite te slušalice iz ušiju. Pa zašto? Treniraj bez muzike. Nauči se disciplini. Pa kad ideš trčat, idi na Uljanikov stadion, pa to mi je ne da trčim u krug. Pa o tome se radi. Ja sam deset godina trčao u taj krug. Po tom krugu. Pa kad bi došao, deset krugova ću danas otrčati, pa mi prođe kroz glavu, ma da joj trči devet. Sad ćeš se kazniti, sad ćeš trčati petnaest za kaznu. Ja sam to radio deset godina, dok nisam istrenirao svoju volju ima da radiš šaku sam u glavu, sam sebi zabio. Ne, ne šalim se, jednom se nisam mogao popes na jednu uzvisinu, bio sam gotov. Ma šta nećeš, pitajte moju ženu, praz, čovječe popio sam se do gore, došao doma sa šljivom. I rekao sam, uspio sam se popes do gore. Pa moje tijelo će mene slušati, a neću ja slušat moje tijelo. I di su ljudi koji su disciplinirani i izvrsni danas? Razumijete o čemu? Pa duhovnost vam je vještina. Duhovnost nije kopanje nosa i tu ćeš sjediti i slušati nešto. Bo to je vještina. Duhovnost je vještina. Duhovnost su ljudi koji su predani, radikalni, koji su spremni sad ići bilo di i, i ako trebaju smrt. O tome se radi. I di smo stali? Uopće nemam pojma. Da, i onda ljudi, pa jel Bog vidi naša srca? Slažete se, Bog vidi naša srca. I onda mi kaže, Bože, ja te štujem. Aha, ustima. A di je srce? A di je srce? Pa, pa, ne da se Bog izmihije, Bog vidi di je naše srce. Šta je tebi prvo, najvrijednije u životu? Ali moramo žuri da ne, ali samo želim s ovim barem dijelom završiti da bez pokajanja nema pomaka smrtve točke. Ne možeš Krenut sa novog početka sa starom prtljagom. Mi smo došli do jednog mjesta, da vam kažem, način na koji smo mi živjeli svoju duhovnost je došao na naplatne kuće. Znate kad dođete na naplatne kućice na autoput? Znate šta sad slijedi? Sad slijedi da otvoriš prozor i da platiš to što si putovao. A cijena koju mi moramo platiti je tu prtljagu sada pustiti. Ako želiš nastaviti dalje, ovu svu prtljagu koju ste skupili u životu ćete pustiti rampa će se dignut, idete dalje. Ko ne pusti tu staru prtljagu, ostaje na toj rampi. Nema više dalje. Nema više dalje. Ne možeš ući u novu sezonu sa starim mijehom. Ne može stari Adam baštiniti obećanje. Kad su mi bili mladi, pa je Derek Prince rekao, znate da Bog ima plan za Adama. Ja se oduševio, wow, znači, super, taman mogu smjestiti par mojih slabosti. To on kaže, ima pogubljenje. Odmah sam se smrzao, ono, pogubljenje, pa da. Pa to je njegov plan, ne vjeronauk. Pa ne, šta će on vjeronauk? Pa nema vjeronauka za starog čovjeka. Vjeronauk je za novog čovjeka koji se odgaja u vjeronauku. Stari čovjek treba biti razapet tamo gdje je. Ok, prinesimo svoje živote kao žive žrtve na oltar psalam 5. Kaže David, čujte ovo, Bože kralju moj, svakog jutra opet ćeš me čut. Ne danas, pa za deset, svakog jutra opet ćeš me čut. Svakog jutra stavljam komade svog života na tvoj oltar i čekam da se spusti vatra. Kakvo je to prostiranje pred Bogom, peti psalam, ej. I to u starom zavijetu. Ne u novom. Evo vam nekoliko riječi o žrtvi. Riječ žrtva u starom zavjetu pripada sakralnom kontekstu i podrazumijeva klanje životinje. U starom zavjetu. Jedan dio životinje, znači kako bi se životinja ubila, jedan dio životinje bi se spalio i prinio kao žrtva Bogu, a drugi dio životinje bi pojeli oni što su prinijeli tu žrtvu. Okay, jedan dio bi oni pojeli, a drugi dio bi e, prinijeli Bogu kao, kao žrtvu. Međutim, mi u opisu novozavitne žrtve, apostol Pavo koristi tri pridjeva. Prvo, novozavitna žrtva je živa. Drugo, novozavitna žrtva je sveta. I treće, novozavitna žrtva je Bogu ugodna. Evo, samo ćemo na brzinu proći kroz ove tri novozavitne perspektive, jer želim da ovo kapirate. Pod jedan, živa žrtva, novozavitna živa žrtva, nije starozavitni leš koji se spaljuje izvana da izgori kao paljenica već je novozavjetna žrtva srce koje se zapaljuje iznutra da gori za boga kao mirisnica ok još jednom živa žrtva nije starozavjetni leš koji se spaljuje izvana da izgori kao paljenica već je živa žrtva srce koje se zapaljuje iznutra da gori za Boga kao mirisnica. Drugim riječima, živa žrtva predstavlja život zapaljen za Boga. Život koji gori poput baklje za Boga. Pa sad, goriš li gospodine brate? Jesi li u žaru sestor gospođo? Ili nisi? I onda ljudi, vidite kako se mi u crkvi pretvaramo. Da, jesam. Umjesto da prizna, ugasio sam se čovječe, nisam... Da, jesam, ko ono narkoman, nisam se izdrogirao. Ono, Noći oči mu se vrte, ono, ko na onom... Pa, pa, priznaj! Pa reci čovječe, nema vatre u meni, pepeo, gotov sam, pomozi te, Bože, pomozi, želim se zapali. Pa kome, šta glumiš, koga glumiš? Pa nema glume pretvarne, pa ja to ne mogu shvatiti uopće. Zašto ta gluma? Ej, ono, joj! Joj, pa da ne bi slučajno neko pomislio šta da pomislio, pa vidi se iz aviona čovječe, kosi što si. Bog te voli, pokaj se, ono, i po dva, novozajetna žrtva je sveta. Što znači riječ sve, da li neko zna? Odvojen. Ili rastavljen. Odvojen ili rastavljen. Ne, tako da čisto znate. Pa ovo, sveta žrtva predstavlja život koji je odvojen od ovog svijeta za Boga. Ili život koji je rastavljen od ovog svijeta, a vjenčan je za Boga. Mi smo vjenčani za Boga, smo ušli u To je, to, je, ovaj, to je sveta žrtva. I to vam je osnovna ideja raja i pakla. Jeste znali to? Ljudi uopće ne razumiju raj i paklo. Šta, šta znači živjeti u paklu? Živjeti u paklu znači živjeti odvojeno od Boga. Živjeti u raju znači živjeti odvojeno za Boga. U kojoj dimenziji ja živim? U kojoj dimenziji ti živiš? U dimenziji raja ili u dimenziji pakla? U dimenziji duha svetog ili u dimenziji duha eona, duha ovog svijeta? To je pitanje koje si moramo postaviti, razumijete? Kako ćemo mi, promislite o ovom, kako ćemo mi kao crkva ikad zahvatiti ovaj svijet ako smo se i sami izgubili u njemu? Ako smo se skrasili u njemu i sakrili kako ćeš zahvatiti taj svijet? Mi smo odlučili moliti za grad. Ali ćemo morat napraviti neku selekciju. Kako ti možeš moliti za grad ako isti duh, tamni, mračni duh koji je pristan ovom gradu, pristojni i tu u tvom životu. Pa kako ćeš ti svoju molitvom utjecati na grad? Pa nema, nema šanse. Moramo se posvetiti. Posvetiti, a da bi se posvetili, morate uzeti bići i bićevace. Ne. Znate šta nam treba? Duh sveti. Duh sveti je duh posvećenja. Duh se, uloga Duha Svetog je, Duh Sveti je Bog s Otcem i Sinom, amen. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Duh Sveti je Duh, Bog izvršitelj. Sve ono što je Isus ostvario na križu, Duh Sveti završava u tom životu, izvršava u tom životu. Aramejska riječ za Duha Svetog, para kleta, znate što znači? Para kleta. Znači para, znači okončati, završiti, presjeći. A kleta znači prokletstvo. Duh sveti dođe u tvoj život i završi s proklestvom i uvedete u puninu blagoslova. To je uloga duha svetog, da posveti. Mi jesmo sveti u vječnosti, po Kristovoj krvi. Potom mi smo to sveti, ali duh sveti posvećuje naš život na zemlji. Naše hodanje, naše korake, naše razmišljanje, naše odluke. On želi da u životu budemo sveti. Naše ponašanje da bude sveto. To je poanta para kleta čovječe, ej zamislite da on okonča proklesto i uvede nas u puninu blagoslova i on to čini u životu pojedinca u životu grupe u životu crkve u životu regije u životu cijelog naroda ako je to potrebno duh sveti je predivan on je duh svetosti razmislite o tome zbog toga i postoji ta jedna razina osjetljivosti na duha pazite da ne žalostite duha svetoga svojim načinom života posvetite se okrenite se njemu neka Duh Sveti sam otkrije sebe. Zato i kaže u Hebrejima 12 da bez posvećenja niko neće vidjeti gospodina u svom životu. Jer nema punine blagoslova sa polovičnim predanjem. Tek kad se potpuno predaš, dolazi potpuni blagoslov. To je ljudi nešto što, znate ono kad mi kažemo gdje si Bože? Ni pitanje gdje si Bože, nego gdje si ti? Zašto živiš u paklu? Zašto si se rastao od mene i vjenčao za svijet? Rastani se od svijeta, vjenčaj se za mene, vrati mi se. Vrati mi se, ja ću te blagosloviti, ja ću te uspuniti, ja ću te uvesti u, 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 prostor gdje nikad prije nisi bio. To je to. Nek' sad dvojimo za njega. Sjetite se Fotine, Samarijanke. jeste čitali tu Ivan 4, Samarijanka. Koliko ona imala muževa? Pet. Pet. Ok, pet. Prvo imala pet. Ona kaže, pa, pa dobro si rekla, imala si pet muževa. Je li tako? Imala si pet muževa. M malo ćemo se poslužiti mističnim tumačenjem. Može. Koliko svaki čovjek ima fizičkih osjetila? Pet. Vidite, bila je vjenčana za fizičku dimenziju. Imala je pet muže, bila je vjenčana za fizičku dimenziju. I onda kaže, a šesti s kojim živiš uopće ti nije ni muž. Šesti broj čovjeka, palog čovjeka, grešnog čovjeka, bila je u divljoj vezi s grijehom. I na kraju postoji još jedan sedmi muž, uz kojeg je Fotina na kraju odlučila prove svoj život do kraja. I u vječnost. sa taj sedmi muž je ko? Isus. Isus, on je sedmi muž. Svi smo mi, da vam kažem, imali pet muževa. Svi smo mi bili vjenčani za pet fizičkih čula. Svi smo mi vjenčani za ovu fizičku stvarnost po tijelu. Pa smo svi bili i u divljoj vezi s grijehom i sa šestim mužem. Ali dolazi vrijeme kad nas sedmi muž poziva. Ej. I ta žena je postala apostol. Ta žena je okrenula, ja mislim, tri ili četiri kompletna grada. Naopako, svi su so se obratili. Na kraju je stajala pred Neronom, pričao sam vam o njoj. Nevjerojatno fascinantna žena. I prvih pet stoljeća u crkvi imate Petar, Ivan, Jakov, tri glavna apostola. Gdje god je Isus išao uzet s som Petar, Ivana, Jakova i Fotina. Petar, Ivan, Jakov, Fotina. Petar, Ivan, Jakov, Fotina. Petar, Ivan, Jakov, Fotina. Ivan Jakov Fotina. I na kraju petnaest stoljeću, pošto je bila žena, malo su obrezali, pa nje više odjednom nema. Ali hvala Bogu da postoji povijest, pa se može to istražiti. Toliko je bila utjecajna, toliko je bila pomazana, jer se vjenčala za Isusa. U tom smislu, Ok. Uh, ne, nemamo vremena ulazi dublje u ovoj misteri i na kraju novozavjetna žrtva je ugodna Bogu. Ugodna žrtva predstavlja život na kojim se Bog raduje. Jeste znali da ste vi Božja radost? Da ste stvoreni da se Bog raduje nad vama. Pa svako dijete koje vi imate u obitelji bi trebala biti vama radost. Šta nije tako? Zato, ste, zato imate dijete da se radujete nad tim djetetom. I onda to dijete se izrodi u neku svoju suprotnost. I onda vam bude bol umjesto da vam bude radost. Ali mi smo Božja radost. Kaže da je Isus podnio križ. Znate zašto kaže? Slušajte ovo. Podnio je križ zbog jedne stvari. Zbog radosti u Hebrejima. Kaže Isus, slušajte, Isus je podnio križ zbog radosti koja je stajala pred njim. Znači, vidio je križ, majko, milako. Onda je vidio radost koja stoji tamo ispred njega i rekao, ok, idem na križ. Koja je ta radost koja je stajala pred njim? Pa mi, pa ti, vidio je tebe, vidio je mene i rekao ok, idem. Pa to mi je radost. I sad na kraju mi ćemo tu stajati i kopati nos i nećemo znaći šta ćemo sa sobom. Pa živit ću za tebe iz ljubavi. Jesi ti predo svoj život za mene, predo ću ja svoj život za tebe. ću ga, dam. Šta ćemo mi. neka danka, neka isus, isus rasvijetli sva ona područja i mjesta u našim životima u kojima više nismo živi u kojima naše srce ne gori za njega neka isus rasvijetli sva ona mjesta i područja u našim životima u kojima nismo sveti u kojima mi živimo za sebe umjesto da živimo za njega i neka isus rasvijetli sva ona područja i mjesta u našim životima u kojima nismo ugodni bogu nego ugađamo sami sebi neka nam Bog bude milostiv da bi se mogli opće pokajati. Na primjer, evo ću vam primjer novozavjetnog proroštva. Jedan primjer. crkve crkve u otkrivenju, dva i tri. Niti jedna crkva nije mogla ni zamisliti što Bog zna o njoj i kako je Bog izvagao. Tako? Na primjer, crkva u Sardu. Pazite ovo svi kažu da si živ. su imali dobro slavljanje, ono, vjerojatno cool atmosfera, dobro, onda nije bilo svjetlosnih efekta, ali ajmo pretpostavi, sve izgleda savršeno. Svi kažu da si živ. A ja ti kažem, pazite, Bog govori, ja ti kažem, mrtav si. Mrtav si. I onda kaže, ojačaj, budi budan i ojačaj ostatke koji već ležu u smrti. Znači, jedan dio tebe je već mrtav. Pa pazite, iskreno, pa tu ima ljudi u kojima je jedan dio već gotov. Umro. Pa budi se! Pa moraš se probuditi radi sebe, radi djece svoje, radi budućnosti. Moraš se buditi i šamaraj se. Ne znam, skoči s padobranom iz aviona. Probaj bez. Probudit ćeš se negdje po putu. Haleluja. Znači, zaš, i znate da je Sart bio dva puta uništen u povijesti. Iz istog razloga. Iz jednog. Jer su stražari grada oba dva puta zaspali. I ko je to koji to... Koji to kako se služi tom ilustracijom, tim događajem, kako se Bog služi, da kaže, se sjećate da ste dva puta bili satrani zbog stražara koji su zaspali i sada kada molioci, kada molitveni stražari zaspu u jednom gradu, znate šta se desi u tom gradu? A je Bog, gotovo je, ode grad, sto posto. Jer kad niko ne bdije i niko ne čuva u Ezekijelu tamo kaže, ako ja vidim da dolazi nevolja, Kome Bog prvo kaže, dolazi nevolja? Kaže proroku. Prorok treba stati, turu, ljudi nevolja dolazi, ali ako ti šutiš, nevolja će doći, ljudi će stradat, ali ja ću račun za njihove živote tražiti iz svoje ruke. Jer se Bog oglasio, vidite, pa to je sa jedne strane, to uopće nije pritisak. To je milost, to je jednostavno ona, ona vam ide uz odgovornost i uz sve ostalo. Recimo u, u Laodiceji. Pa, ja ne mogu vjerovat. U Laodiceji Isus kaže, ja uopće nisam pristan u crkvi. Kaže, ja stojim na vratima i kucam. Možete zamisliti da mi slavimo, Isuse hvala ti ovo ono i, i dođe pravo proroštvo. kaže, ali ja uopće nisam tu. Nego di si? Tamo pred vratima. Kucam. A ušao bi ako može. I onda ti kuži, ali ako, ako otvorimo vrate, on uđe. Ništa više neće biti isto. Ništa! Možda čak ja više neću biti pastor. Hvala Bogu. Ja, pa ja s tim nemam problem. Nikakav. Jer je za vas sve najbolje i za mene je najbolje i za sve je najbolje da svako bude tamo gdje Isus želi da on bude. Pa zato ga treba pustiti unutra. Radi šta hoćeš, crkva je tvoja. Radi šta god hoćeš, kako god. Koji izvrti sve napravo. Ljubi nas, ošamari me, radi šta hoćeš ali ja, ja tebi vjerujem jer ja znam da ćeš ti sve postaviti na svoje mjesto ja vjerujem u, u, u neću reći u elitnu crkvu elitnih vjernika ja vjerujem u crkvu predanih vjernika ja vjerujem u crkvu koja je grad na gori koja blješti koja gori vatrom ja u to vjerujem pa takva crkva zahvaća generaciju znate kolike generacije smo mi propustili u kojima uopće nismo imali veliku žetvu šta se zbog koga je to Zbog toga što nije bila Božja sezona. Ma nemoj pričati. Ej, ne bogohuli. Božja sezona je u svakoj generaciji da bude probuđenje. Ali su mnoge generacije prespavale probuđenje. Pa da ora, spašeni smo. Pa ja sam spašen i ti si spašen, ako vjeruješ u Krista. A kako ćemo stati sutra pred njega i reći, pa evo, mi smo tako. Propu... Propustili smo milione. Ja to ne mogu, naprosto. Ja ne mogu spavati od toga. Ozbiljno. Ja ne mogu spavati. Ok, na koji način, evo imamo još pet minuta ili petnaest šalim se. Na koji način tvoj ili moj život postaje živa žrtva? Na ko, na, kako, kada? Kada se prinese na oltar? Pa ne prije toga. Ne možeš ti biti živa žrtva ako se nisi prinio na njegov oltar. Prinesite svoje tijelo na oltar. Ne pri... Želim samo objasniti nekoliko stvari. Ovaj svijet, mi svi znamo da je pun lažnih oltara. I svaki čovjek gradi svoj život na nekom oltaru. Znači, pitanje je na kojem oltaru ti gradiš svoj život ili ja svoj? Na svom oltaru ili na njegovom oltaru? Na oltaru svoje karijere, svojih ambicija, svojih želja? koji nas na kraju uvijek odvedu u mentalne i emocionalne slomove i onda dođemo tu i treba nam godinu dana molitve i ispovjedanja i svega dok se ti svega toga riješiš, a Bog nas poziva. Prinesite svoju žrtvu na moj oltar i živite za mene. I živite za mene. Šta nije? Amen. On ne kaže prinesite mi novu pjesmu. Jer pjesmu svi, novu pjesmu svi možemo naučiti. A nauči biti žrtva. Prinesi svoj život kao živu žrtvu. Znate što je jedna od stvari sa živom žrtvom je da može stati na oltar pa zbrisati s njega. Tako su mnogi stali i rekli, evo me, evo me, rizla, bježi. Šta znači biti žrtva? Znači predati Bogu ono najdragocjenije ono što ljubomorno čuvaš samo za sebe. To se zove štovanje. Da vam kažem, štovanje je žrtva. I evo, sad ćemo s tim polako idemo prema kraju. Da li neko zna gdje se u Bibliji prvi put spominje riječ štovanje? Prvi put u Bibliji. U postanku, u stanom zajednu, normalno. Da, u postanku ne. Henok, ne. Noa, ne. Postanak 22. I kaže ovako, čujte ovo. To je prvo, prvo mjesto, kaže, u životu Abrahama. Ja i moj sin idemo u brda štovati Boga. Prvo mjesto na kojem se spominje riječ štovanje. Ja i moj sin idemo u brda štovati Boga. Dobro? Dobro? Ok. A šta je za Abrahama u tom slučaju i tom trenutku bilo štovanje? Prinjeti koga? Svog jedinog sina, šta kaže riječ Božja, kojeg je ljubio ili volio. Vidite šta je štovanje. Doćemo sad do toga. Na istom mjestu gdje se prvi put spominje riječ štovanje, spominje se također još jedna riječ prvi put u Bibliji. Pr nikad prije toga se ne spominje. Znači spominje se u poslanku 22 štovanje i spominje se prvi put u Bibliji riječ ljubav. Ljubav. Znači štovanje je čin ljubavi. Štovanje, je čin... štovanje i ljubav to je jedan paket, jedan tisti isti paket. Jer štovanje uvijek mora biti iz ljubavi. Ne po zakonu, da ja moram, nego po ljubavi. Jer moje srce gori i ja sam spreman na sve. Kako je to? Ljudi, koje su to dobine? Postoji princip koji želim da upoznate. Mjesto ili događaj u Bibliji na kojem se neka istina otkriva prvi put, definira značenje te istine. Još je, razumite ovo ćemo. Ću... Znači, kad naiđete neko mjesto u Bibliji, gdje se neke, neka, ili događaj, gdje se neka istina prvi put otkriva, to mjesto ti ujedno otkriva i definira značenje te istine. Mi možemo tu istinu sagledavati iz nekog drugog konteksta, ali nikad ne smemo izgubiti osnovni koncept te istine. A osnovni koncept štovanja je da je štovanje žrtva ljubavi to je ono što mi vidimo iz ovog mjesta štovanje je žrtva ljubavi bog se objavio abrahamu i rekao mu želim da mi daš svog sina ono što ti je cijeni, ono što najviše voliš ne želim ništa manje od toga želim ono najvrijednije. kako se abraham morao osjećati u ovom trenutku nećemo ulaziti u detalje vi sami promislite o tome ali u zadnjoj ovo, ovo se desilo u zadnjoj stotinki sekunde Izak je umjesto da postane paljenica leš koji je spaljen na kraju izak je postao živa žrtva bogu ugodna i mirisna u zadnjoj stotinki sekunde a dvije tisuće godina kasnije isus je zauzeo njegovo mjesto i platio našu cijenu ali šta se tu dogodilo bog je testirao abrahama i evo ti radosne vijesti. Bog će testirati i tebe. Jesi li spreman dati ono najvrijednije? Jesi li spreman za mene dati ono najvrijednije? Da! Ma kako je veci, samo šta? Daj mi pet lipa. Nemam sad. E, to ti je. A da kažem, ka, e, ima jedan stih, joj, sad, sad sam se sjetio negdje u prvoj Samuelovoj. Kaže, a, s čovjekom čistim ti si čist. A lukavca, izigravaš. Pokušaj izigrat Boga. Bog će te na kraju izigrati. Pa nećeš ti njega izigrati. Ej. Kad to on smulja, prijatelju, bit ćeš smulja, ne zna di ti niti di, di ti je, noge. Ne muljaj Boga. Ne muljaj Boga. Ok. Jesmo spremni biti istinski štovatelji, štovat Boga na ovakav način, ali da vam kaže, ako nismo, onda barem ne istrčavaj. Ne pravi se, ne prsi se, ne foliraj se, ne nameći se, zadrži svoju religioznu predstavu za sebe, pa kome trebaju stihovi? Pa ljudi koji citiraju stihove, ne znam ono imaju svoje performanse i, i nastupite, pa kome to treba? Ako nisi spreman dat ono najvrijednije u svom životu, makni se s puta, stani tamo negdje sa strane i jednostavno što kaže moj jedan Stari prijatelj iz negdje tamo, kutine, dije, začepi. Stani sa strane i začepi. Haleluja. Začepi, stavi čepu u usta. Um. Bože moj, di sam ja išao? Ne, više uopće nemam pojma Ok, dobro. Prvom mjestu u novom zavjetu na kojem se spominje žrtva je, događaj sa mudracima koji su došli iz dalekog Irana kako bi štovali štovali novorođenog kralja Isusa. Riječ štovanje je u Grčkom i Hebrejskom, znate što znači? Kleknu na svoja koljena ili leć na svoje lice i ljubi ruke ili noge. Su bili mudraci koji su došli iz dalekog Irana jer su došli praznih ruku ko Balkanci evo isuse došli smo gle ovo e lipe je nema jesu tako došli došli su sa devama krcatim darovima mirisna ulja skupocjena zlato svašta nešto i sve su to stavili pred isusa i štovali štovali na neki način možemo reći da su financirali i njegovu kasniju službu njegove roditelje koji su morali bježati u egipat ovdje ondje tako dalje tako da su i oni živjeli u nekoj vrsti prosperiteta josip i marija jer su primili darove. Što mi danas prinosimo Isusu? Oni su prinosili mirisno ulje, zlato, ovi su... Pe... Šta mi da? Na... Srce. Recimo se jedno srce. Srce, pe... pa srce, pe... pa šta je rekao apostol Pao? Šta će meni vaš novac? Meni treba vaše srce, jer kad ti daš svoje srce, ti si dao sve. Onaj ili onome kome daš svoje srce, njemu si dao sve. Srce, to je ono što su straži. Daj mi svoj život, prinesi mi svoj život. Želiš vidjeti moju ruku u svom životu, predaj mi svoj život. Kako ćeš vidjeti Božju ruku u svom životu ako svoj život držiš za sebe? Pa ne vidiš ništa. Ljudi moji, aleluja, nije dovoljno čak ni služiti samo. Neki ljudi se pojave s vremena na vrijeme, malo od služe i od doma. Mi proslavljamo Boga služenjem, to je istina. Znači bilo šta da radimo. Ali naše štovanje u prvom redu započinje kad prinesemo svoj život na oltar. Tad smo sveti, Bog ugodni i živi i tako dalje. Evo, možemo i završiti sad Rimljani 12.2. Ovo je bio sve prvi stih, drugi stih je puno i kraći, mislim kraći ćemo ga obraditi. Kaže, potičem s braćom milosrđem Božim da prineste svoje živote kao žrtvu, živo svetu ugodno Bogu, jer je to jedino pravo štovanje. Sve drugo je predstav. Okay? I sad drugi stih, prestanite imitirati ideale i stavove kulture koja vas okruže. Pa šta glumi? Pa prestani se ponašati kao ljudi u svojoj kulturi koja te odvlači od Boga. Nego šta te treba šaj? Umjesto toga nek vas sveti duh preobražava iznutra, i neka potpuno promijeni vaš način razmišljanja. Zašto? Zato što ćete to sposobiti za raspoznavanje njegove volje u svakoj situaciji. Šta je Božja volja? Šta da radim? Šta da... Odmah vidiš da mu život nije na oltaru. Nema pojma, izgubljen je, pogubljen. Šta da sad radim? Da li idem lijevo, da li idem desno? Pa ne mogu ti ja reći di da ideš. Prinesi svoj život na oltar, pa ćeš nadi da ideš. Jer kada je život u njegovim rukama, mi sve znamo. Ok, evo, te, to su te tri karakteristike novozajetne žrtve. Prva je da oni koji grade svoj život na Božjem oltaru ne prilagođavaju se formatu ovog svijeta. Ne uklapaju se u standarde kulture, a svoju vjeru žive pod velom. Oni s Bogom idu u javnost. Oni su grad na gori. Oni se, oni se ne srame. Svi sramite evanđelja. Imate ljude koji se srame reći, ja vjerujem, pa evanđelje je sila Božja. Oho, čoveče. Ja sam svima svjedočio. I šefu i ovim i onim i sve što sam ukro sam vraćao. Ljudi su gledali bljedo šta je s ovim. Kad se obrati ja sam uzeo, ja sam isto pokro koji svi drugi. Šta ću? Kradeš, preživljavaš. Uzeo sam sve što sam ukro i vraćam na posao. Ono. O ono ljudi gledaju šta radiš? Ništa. Sve sam ukro, sad sve vraćam. Pa budolo daj meni, uzmi, radi šta hoćeš, ja vraćam. Ja neću to, ja sam to ukro. Kamion, kombi, šleperi Kamion, šleperi dolazili. Bože, oprosti. oprosti ću ti kombi, ali šleper nema šanse. Njega ćeš platiti. Da, da, da. Vidite, kad se ne strajimo, evanđel, nas je nemoguće zavest u stvari. Jer, jer mi smo posvećeni. Vidite, živit na oltaru, znate što ži znači živjeti na oltaru? Znači staviti nož ovdje, ovako, tu staviš nož. Pod grlo. Čemu? Svojoj samovolji. Svojim planovima. Svojim željama. Svojim ambicijama i kažeš da tebe živimo, gospodine. Ti si naš život, ti si moj život. I onda shvatiš da Bog prije postanka svijeta ima najbolji plan za tvoj život. Ba, koje prilike. Ej, ja, da se nisam odazvao tom pozivu, prvo ne bi bio živ 300%. Bio sam strašno suicidalan, pun depresije, pun negativnih misli, pun droge, ljepila, svega. Snifo sam šest, sedam sati dnevno. Mozak mi je bio spržen, ručio bi, ne bi znao šta bi ručio. Mozak mi je bio totalno spržen, ništa više nisam znao. Praznina ovdje unutra, uvenuo, potpuno uvenuo. Jedna riječ, Bog te, Isus te voli. To su bili riječi prve koje sam čuo. Isus me voli. Čovječe, nešto se probudilo u meni. Ti sam počet vikat, haleluja, Isus je živ, ljudi, jupi, ali mi bi tad bilo sram, još nisam znao šta mi se dogodilo. Bog je tako dobar i neki dan držim dijete mog djeteta. Dijete mog djeteta i ne mogu sam plakati jer ne mogu vjerovati da držim dijete mog djeteta, a nisam trebao uopće biti živ. To ti se zove milost. To se zove milost. To je vjernost i milost u životu. Kad ti je Bog vjeran i ono što ti je sve što ti je džavo htio ukrast, Bog ti nadoknadi i još ti da bonus. Po dva, oni koji grade svoj život na Božjem oltaru su magnet za duha svetoga. Želiš biti magnet za duh, Stavi život na oltar i onda te on preobražava bez problema. Jer ja nemam svoj život. Preobrazi me. Otkri mi svoje planove, svoje želje, svoju volju. Znate, naša volja je nestalna. Ona je prolazna. Danas bih ti ovo, sutra bih ti ono. Prekstra bih ti ono. A Bog kaže, ja znam šta ti hoćeš od uvijek i za uvijek. Ja sam to već spremio za tebe. Vjeruj mi. Vjeruj mi. I na kraju kad te, ti shvatiš da, pa Bože, ja se predajem tvom planu, jer to je u stvari ono što ja želim. Boži plan za tvoj život je ono što ti najviše u životu u stvari želiš, tu unutra. Ne ovo, želim kožnu jaknu, želim nove patike, ma pusti to, to, šta će ti to? Mislim, kupi, nema niš protiv toga, treba se radovati sitnicama, ali... Da. Probajte razmišljati o oltaru, nazavite o oltaru kao gori preobraženja. Slava se spustila na Mojsija, i on je blještio izvana. Ali to bio prolazan sjaj. Morao se pokriti da ljudi ne vide da sjaji samo za trenutak. Ali Isus, slava je izbijala i blještila iz njega. Nije se spustila na njega, nego je blještila iz njega. I to je vječni sjaj. I kasnije po duhu svetom mi smo primili taj sjaj novog saveza koji blješti iz nas. Zato smo mi grad na gori koji se Kako ćeš sakriti nešto što blješti iznutra? A ne možeš to, sam on kaže, ne možeš sakriti grad na gori. Ljudi blještite jednostavno. I po C, oni koji grade svoj život na Božjem oltaru, evo, sposobni su prepoznat njegovu volju svaki dan. Jer kad je tvoj život na oltaru, ti si sposoban razlučivati. Idi ljevo, sad skreni desno. Pazi se ovog čovjeka, želi te prevariti. Ču, ti sve znaš. Kad je tvoj život na oltaru, ti sve znaš. Kad tvoj život nije na oltaru, ti si zbunjen, ti nemaš pojma. Sako te svako te može preveslat, svako te može navući na, na, tanki led i tako dalje. I zbog toga ja kažem dođi duše sveti. Ja se sjećam kolike prilike u životu, kasnije kad sam bio pas, kad, kad smo, bili u Americi, kolike prilike smo imali, su se ljudi molili, dođi u Ameriku, dođi tu ovo, ovako će nas držat ko malo vode na dlane. Ovo, posao ovaj, biznise su nam nudili. Znate šta mi je drago? Da sam znao da ne trebam ići tim putem. I da to uopće nisu bile prilike. To su bile neprilike prerušene u prilike. Koje da sam uhvatio, potpuno bi me skrenule s puta i odvele ko zna gdje. Ja sam rekao, ne, moj poziv je ovo. I nisam ostao bez... Ne mogu reći da mi išta u životu fali. Išta. Fali mi jedino više Boga. Evo, to ću uvijek reći. I da ga imam najviše, opet mi fali, oću ga još više. Ništa mi drugo ne fali. Šta nam fali? Kad si zahvalan, onda ono što imaš ti je dovoljno. A <laughs> kad si zadovoljno, šta će ti više? <laughs> o, Isuse moj. Dođi duše sveti. Evo, ja nemam, nemam više šta drugo reći nego. Ja vas mogu samo pozvat da predate svoj život kao živu žrtvu ovog jutra, da je položite na oltar kao čin štovanja. A ovo je obećanje. Ako, ako, odlučite prinjeti svoj život kao živu žrtvu, vatra će se spustiti na vas. I to vam je dokaz da ste stvarno odlučili prijaviti svoj život. Jer svaki čovjek kaže, predajem ti svoj život, a vatra se ne spusti. Nisi ti predao ništa. Nisi ti predao ništa. Ali kad ti kažeš, stvarno to mislim. I neću otići odavde dok se vatra ne spusti. Ja, bez te vatre mi uopće ne možemo živjeti mislim dođi do, duše sveti, dobrodoša. Slušajte me, ako on ne dođe, tu, mi smo gotovi. Ti si gotov, ti si mrtav. Jer, jer pustinja, o čemu ovisi pustinja? Pa ovisi o kiši. Ona je, to je mrtva zemlja i to je besplodna zemlja. Ali kad padne kiša, ona oživi i donese. Mi ovisimo. Uh, duh sveti se prikazuje kao kiša, metaforički u Bibliji, kao kiša, rana i kasna kiša. Meni, meni treba duh sveti. Ja uopće, ne, ne, ka, kako ću uopće živjeti bez tebe? Ja kad se jutro probudim, ako ti ne zapališ moje srce, ja sam gotov. Ako izađem u ovaj frižider van, ej, pa gotov sam. I slušam gluposti, dole vlada. Ej, toliko su mi glavu napunili, ne mogu slušati te gluposti. Dole poglavarstva, dole vlasti, dole džavo, dole prijevara. Juče vidim jedna, jedna žena govori, di ste slobodni ljudi? Misli o sebi, koji slobodni ljudi? Šta si sad odjedno slobodan jer se nisi cijepio? A šta, do prije ove pandemije smo svi bili slobodni, pa sad smo odjednom robovi. Ma rob si grijeha! Pa kogod nije došao sinu Božem da ga oslobodi, taj je rob, kakvo crno cijepivo. Ono ima neke druge implikacije. Ima ih ili nema. Uopće neću ulaziti u to i baš me briga za to. Ali onaj koga sin nije ovdje oslobodio, taj nije slobodan. A ne, di ste slobodni ljudi. Sad će na kraju ispast da su slobodni zato što se nisu cijepe. I sad smo mi svi slobodni. Je. Ko je tu slobodan? Di je Isus u cijeloj toj priči? Razumijete? Koji je umro na križu i bio žrtva pomirnica i samo po tome dođe duše sveti. Daj nam mudrosti. Daj nam mudrosti. Naravno da sam protiv svakog prisiljavanja. Naravno da sam protiv, zato neki put i dođem i, kažem ja sam protiv prisiljavanja, protiv toga da se ljudi guraju nešto što žele. Ali da vam kažem, nema to veze sa slobodom. Imaš slobodu izbora, imaš po tom pitanju. I, i da idem u Kaufland ili ne, što to me čini slobodnim čovjekom. Da mogu ću Kaufland ili ne mogu. Slobodni me čini kad sam slobodan ovdje unutra od grijeha i kad sam slobodan živjeti za Boga. Ja sam u tome slobodan. I evo, ako ste spremni Zazva duha svetog ovog jutra, mogu vam to garantirati. On će doći i promijenit će stanje u kojem ti živiš. On će promijeniti. Zato što on, duh sveti je dobar duh. On je dobar Boži duh. On će promijeniti, ali on tu nestaje. ne staje. Neće on samo promijeniti stanje u kojem ti živiš. On će promijeniti tebe. Tvoje navike, tvoju kulturu, tvoje ponašanje, tvoje riječi, tvoj govor. I spreman za to? Je za dublji zahvat ili... I na kraju on će kroz tebe mijenjati i tvoje okruženje. Pa duh sveti je nevjerojatan. Pa to je zamah Božji. Parakleta. On sad dođe i kaže, ok, da mi dati ruku, idemo zajedno. Sad ću okončati svako proklestu u tom životu. Vjeruj mi, ću te u puninu blagoslova po Kristu Isusu. I ti kažeš, ok, duše sveti, uvedi me. I nek se ime Isus proslavi ovog jutra. Imat ćemo priliku, evo, zazvat ga. Di je, je dije Varija? Aha, tamo si, sorry. Možemo ovu pjesmu, Dobrodošao duše sveti. Baš bi volio, evo, da se na neki način... A, ima jedno mjesto u pismu, začuđujući u starom zavjetu. Znate da Duh Sveti dolazi u nas pa nas ispuni, on, on ulazi u naše srce, ali kaže u starom zavjetu da se Duh Sveti doslovno u hebrijskom jeziku obuko u Gideon. Ej, nije ispunio, obuko se u Gideona. Pa što ne bi rekao ovog jutra, obuci se u mene. Daj duše sveti, obuci se u mene. Ja, sam, obuci se, obuci se u nas. Obuci se u nas kao crkvu. Evo i vas koji nas gledate, nek se obuće i u vas. Ali nek se obuče u nas. Ok, vas pozdravljamo koji ste nas pratili. Bog vas blagoslovio, neka vas duh sveti povede dalje. Parakleta, nemojte zaboraviti. On će okončati svako proklest u vašem životu. On je Bog izvršitelj i sve što je Isus učinio na križu, duh sveti će po sili, po svojoj sili i po svojoj snazi ostvariti u vašem životu. U Isusovom imenu. Amen. Bog vas blagoslovio.